Poštovani prijatelji, dame i gospodo, gospodine predsjedniče, ovo je naša zemlja, ovo je naš grad, ovo je naša pobjeda, ovo je naš život, ovo je najčistija pobjeda izvojevana na političkoj pozornici Balkana u zadnjih 50 godina. Prijatelji, mi nikome ništa ne dugujemo. Niko u nas nije uložio da bismo mi pobijedili. Mi smo prosto samo poslušali vaše biće i vaše bilo, pojavili se, izabrali najboljeg među nama da stane na čelo i pobijedili. Nijesu otvarali banke, nijesu nam davali novac, nijesu nam formirali otpor. Prosto mi smo imali samo vas i vi nas i bilo je dovoljno. Pobjeda je naša. Mogu da je ne priznaju, mogu da pokušaju da je otmu, mogu da probaju onoga koji je izgubio da okuraže i od njega da naprave pobjednika. Mogu da probaju, ali svi znaju, svako dijete i svaka starica, da je Miodrag Lekić jedini pravi predsjednik Crne Gore. To ne može niko da nam otme. Prijatelji, htjeli su da nas natjeraju da se stidimo. Htjeli su da nas natjeraju da radimo stvari koje su oni radili. Htjeli su da činimo ono što ne treba da rade ljudi. Nemojte sada da nasjednete, momci. Nemojte sada da nasjednete. Nemojte da prihvatite manipulaciju. Odgovoran je svak od vas za ovu našu veliku pobjedu. Odgovoran je svaki punoljetni građanin. Ne dajte da UDBA unizi veličinu naše pobjede. Zato pjevajte, zato pjevajte, zato nemojte ništa drugo da radite. I vaša dva prsta i vaša tri prsta trebaju nam da imamo ruku, jednu ruku cijelu i drugu ruku cijelu. Neka onda broje i neka razbiraju čije koji prst. Ali vas molim na kraju samo jednu stvar. Nemojte da ste nepravedni. Nemojte da nam zaplakujete bivšeg predsjednika. Nemojte. Ja sam danas ponosan. Ja sam u stvari podnio izvještaj pred vama. Ja sam pred vama bio dužan i to ću uraditi na kraju da se zahvalim pojedinačno svakome od vas. Jer ste bili jedna vojska slobode na ovim izborima. Hvala vam beskrajno. Hvala Miodragu Lekiću što imao povjerenja u vas i u mene. Hvala svakome od vas i onima koji nijesu danas ovdje, vama bezimenim borcima za slobodu i pobjedu. Hvala vam što ste dostojanstveni, što ste lijepi, što nas ima ovoliko i što ćemo pobijediti i sljedeći put. Naša pobjeda je počela 7. Nastavljamo. Imamo pravog predsjednika, dobit ćemo pravu vladu i na kraju imat ćemo pravi život. Živjeli!